الله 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari iz svoje dobrote, blagodati i milosti. Zato ga molimo da nam tu svoju dobrotu, blagodat i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je uzvišeni Allah sveznajući, svemogući i mudri. Dragi poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju, serijalu emisija Vjera je ophođenje. Trenutno govorimo o odgoju naše djece. Kako odgajati našu djecu? Koja su to njihova prava kod nas, odnosno naše obaveze prema njima? Pa smo u prošloj emisiji govorili o tom vjerskom odgoju i svakom drugom odgoju, da jedna od obaveza roditelja prema svojoj djeci jeste da ga vaspita, da ga odgoji lijepim odgojem. Kako odgojiti dijete lijepim odgojem? U prošloj emisiji smo govorili čemu sve bi roditelj trebao odgojiti svoje dijete. Međutim, kako? Kojim metodama da se roditelj služi da bi imao vaspitano, odgojeno dijete? Mnogo je tih metoda, ali zasigurno jedna od najboljih metoda jeste odgoj samog roditelja. Najbolja metoda u odgoju djece, odgoju djeteta, jeste odgoj samog roditelja. Pogubno je da se roditelji zalažu i zalažu da odgoje svoju djecu, a sami oni zapostavljaju svoj odgoj. Traže nešto od djece, a pri tome sebe zaboravljaju. Najbolji odgoj djece jeste da se prije same djece, prije samog djeteta, roditelj odgoji. Da bismo imali odgojeno dijete, moramo posegnuti za lijepim, iskrenim govorom, lijepim, ispravnim primjerom, uzorom. Dakle, do nas je ponajviše. Ako želimo lijepu, odgojenu djecu, vaspitanu djecu, onda odgajajmo i sebe. Jer dijete zasigurno u tim svojim godinama želi nekoga da oponaša,
da nekoga slijedi, da nekoga oponaša, a zasigurno njegov roditelj mu je najbliži i njegov roditelj mu je najpreči da se ugleda na njega. Zato posvetimo se mnogo, mnogo i svome odgoju. Odgajajmo sebe. Pa kada čujemo ezan, nemojmo samo nogu preko noge i govoriti djetetu požuri, abdesti se, uči ezan, da klanjaš. A mi sjedimo nogu preko noge. Ne, već mi prvi skočimo da se abdestimo, pa će se dijete ugledati za nama će krenuti odmah da se i ono abdesti. Ne govorimo djetetu gdje ti je Kur'an, mushaf u rukama i ostalo, a mi rijetko ili nikako ne uzimamo Kur'an u svoje ruke i slično. Dakle, budimo mi ti prvi koji ćemo kod sebe imati taj lijep odgoj, pa onda očekivati je da i naša djeca se ugledaju na nas. Nemojmo kada nas neko nazove govoriti djetetu, reci nema babe kod kuće, nema majke kod kuće, i na takav način podučavamo našu djecu laži. Zasigurno također jedna od metoda da bismo imali lijepo odgojeno dijete. Dakle, metoda kako da odgojimo dijete, da ga vaspitamo. Jedna metoda koja se mora, dakle, poduzeti zasigurno jeste, dakle, nadgledanje, kontrolisanje djeteta. I što je god moguće više da to bude tajanstveno. Da dijete ne zna da ga mi kontrolišemo. Jer počesto dijete daleko od pogleda drugih, a naročito svojih roditelja, upusti se ponekada u činjenje onoga što ne bi učinio pred svojim roditeljem. Zato nastojimo koliko smo u mogućnosti da kontrolišemo, nadziremo svoje dijete. Od malih nogu upozoravajmo svoju dječicu na loša djela. Upozoravajmo na loše ljude, koristimo maksimalno priliku da im pojasnimo grijehe, loša djela, ono što šteti i njemu i njegovoj zajednici, društvu u kojem će živjeti. Od malena neka stasa sa znanjem o tim lošim djelima, kako bi, dakle, od malena to se u njemu uvriježilo, učvrstilo, ukorijenilo i kasnije u njegovom životu tih djela i ne bude bilo. Zatim, od malena, od malih nogu podučavajmo svoju dječicu kraćim kuranskim surama, osnovnim propisima, adabima, lijepog ponašanja, kako da pozdrave svoje roditelje, kako da pozdrave svoga komšiju, kako da pozdrave svoje goste, iskažu im dobrodošlicu i sl. Koristimo priliku i govorimo djeci o džennetu i džehennemu, velike skupove. Kada prolazimo pored velikih skupova, govorimo djeci o sudnjem danu. Kada se djeca obraduju nečemu, obradujmo ih i mi džennetom. Govorimo da će u džennetu biti mnogo, mnogo više nagrađeni ako budu vjernici, ako se budu pokoravali Allahu subhanahu wa ta'ala, slušali njegove naredbe, ostavljali ono što Allah dželle vala zabranjuje i slično. Nastojimo što je god moguće više izgraditi kod svoga djeteta svjesnost o Allahovom nadzoru. Da je dijete svjesno da ga Allah subhanahu wa ta'ala nadzire. Ne mora biti svjesno da ga mi nadziremo i ne mora pratiti hoće li ga neko od ljudi vidjeti, već nastojimo koliko smo u mogućnosti da izgradimo kod djeteta svjesnost da ga Allah dželle vala nadzire. I drugih metoda je mnogo. Da ukažemo na neke greške prilikom odgoja djece, prilikom odgajanja djece. Postoje, dakle, mnoge greške. Počesto roditelji nisu ni svjesni da griješe. Neki su svjesni i priznaju da je to greška, ali nemaju izbora. Pa nastojimo se upoznati s tim greškama i zajedno pokušati ih otkloniti iz svoga života kako te naše greške ne bi uticale na odgoj naše djece. Zasigurno, jedna od grešaka i nimalo, dakle, primjerenih metoda u odgoju djece jeste tjeranje djeteta od kuće. Udaljavanje djeteta od kuće. Pogotovo odricanje od svoga djeteta. Pa možemo čuti kako mnogi kažu svome djetetu ne vraćaj se kući dok se ne popraviš, dok ne budeš bolji. Ako ga mi otjeramo od svoje kuće,
zar mu ima neko bolji od njegovog oca i njegove majke? Ako ga otjeramo od svoje kuće, gdje će otići? Otići će opet svome lošem društvu koje ga je možda postaknulo da učini to loše djelo, zbog kojega mi tjeramo od kuće. Ako ga otjeramo od kuće, gdje će otići? Otići će na ulicu. Zar će ga ulica bolje odgojiti od nas sami? Zato zasigurno greška u odgoju djece jeste da ih tjeramo od svoje kuće, a naročito da ih se odričemo. Mi smo zakazali u njihovom odgoju i na kraju opet stavljamo pečat na sve te naše greške u odgoju tako što ga odričemo se i trajno tjeramo iz svoje kuće. Zatim, ponekada zna biti greška u odgoju djece dozvoljavanje drugima da i oni učestvuju u procesu odgoja. Pa počesto zna se desiti da djed i nena žele da i oni malo utiču na djecu, da odgajaju djecu i sl. Svakako djed i nena imaju svoje mjesto, imaju svoje pravo. Oni se moraju poštovati, oni se moraju uvažavati, voliti. I mi svoju djecu trebamo podučavati kako da se ophode sa svojim djedom, sa svojom nenom, sa ostalom bližnjom rodbinom ili slično. Ali ponekada ulazak djeda i nene u proces odgoja djeteta zna biti poguban. Razlikuju se metode od onog vakta, od onog vremena kada su nas, naši roditelji odgajali i djedovi, naše roditelje odgajali i dakle od ovog vremena u kojem mi sada živimo, kada mi trebamo odgajati svoju djecu. Možda će djed reći da se najbolje odgaja ili da je jedina odgojna metoda prut. Ne možeš odgojiti svoje dijete bez pruta. Ili na drugoj strani možda će njena reći ne, već hormašicom, gorabijom, odnosno sada u naše vrijeme čokoladom, bombonom, nekim drugim slatkišom i slično. A složit ćemo se da nisu to jedine metode. Naprotiv, ponekada mogu biti i pogubne. Zatim, jedna od grešaka u odgoju djece jeste i daleko putovanje oca. Duže je odsustvo oca, babe od kuće. Počesto roditelj, babo, otac biva prinuđen da odlazi, da stiče na faku, da stiče opskrbu kako bi prehranio svoju porodicu, suprugu i svoju djecu, kako ne bi željeli i priželjkivali, puko priželjkivali ono što njihove komšije imaju, a oni nemaju, kako se ne bi snebivali i slično, odlazi od kuće. I to odsustvovanje zna potrajati. Naročito ako ode u neku drugu zemlju da radi. I to odsustvo oca itekako utiče na odgoj djeteta. Ponekada otac, babo zaduži svoga najstarijeg sina ili najstarije dijete, bio sin ili kćerka, da on povede računa o ostaloj djeci. Međutim, djeca nemaju uzora u tom starijem bratu ili starijoj sestri. Imaju uzora u svome ocu. Zato što god više odsustvuje babo, to više utiče na odgoj djeteta. Dijete u odsustvu babe čini loša djela. Nema više uzora ili nema više onoga od koga istrahuje pa čini loša djela. I što god više babo odsustvuje od kuće, to loša djela uzimaju maha kod njegove djece. Zato zasigurno kako majka, isto tako i babo je bitan u odgoju djece. U procesu dakle odgajanja svoje djece i ne mogu zasigurno jedno da zamijeni ulogu drugoga. Zatim, od grešaka u odgoju djece jeste i nedozvoljavanje djetetu da se igra s drugom djecom, već vođenje djeteta u društvo starijih ljudi. Zaboravlja babo, zaboravlja majka, zaboravljaju roditelji da dijete najviše voli da provodi vrijeme sa svojim vršnjacima. Zato pronađimo društvo svome djetetu, dobro društvo, korisno društvo od koje će samo slušati dobro, podučavati se i slično. Dozvolimo mu da se druži s njima. Nemojmo ga dakle samo voditi po društvima, po skupovima gdje sjede stariji
jer tu dijete ne osjeća rahatluk, ne osjeća jeli, radost i slično. Zatim zasigurno slanje djeteta u drugi grad na školovanje, pa naročito jeli, još dalje u drugu zemlju, zna biti velika greška u odgoju tog djeteta, u njegovom odgoju. Kada dijete nije na oku svoga roditelja, ne posmatra ga babo, ne posmatra ga majka, daleko odsustvuje od njih duže vrijeme, onda zasigurno jeli, mi ne znamo šta nam dijete tamo radi, s kim se druži, kako mu je društvo, kada odlazi, kada dolazi, u čemu sve provodi vrijeme, otišlo je na školovanje, da li se školuje ili ne. Zato dakle zna to biti pogubno, poslije se odraziti na odgoj djeteta. Zatim, zasigurno nepridavanje pažnje djetetu, neuvažavanje djeteta, necijenjenje, nepoštivanje djeteta, pa počesto kada dijete želi nešto da kaže, da iznese svoj stav, da iznese svoje mišljenje, biva ušutkivano, pa se majka istresa, pa se babo istresa, ti da imaš mišljenje, ko si ti, balavac i slično. Nema smetnje da saslušaš svoje dijete. To ne znači da moraš prihvatiti njegov savjet, njegov prijedlog i slično, ali daj mu do znanja da ga poštuješ. Daj mu do znanja da ga cijeniš. Kako stari kažu, ne ubijaj ga odmah u pojam, već pusti mu neka iskaže svoje mišljenje, svoj stav, a to ne znači da ga moraš i prihvatiti. Zatim, zabranjivanje djetetu da govori u prisustvu drugih, u prisustvu gostiju. Ovo ponekada zna biti i potrebno kada je dijete manje, kada dijete želi svašta nešto da govori u skupu, u društvu, jeli starijih, naročito gostiju i slično. Takvo dijete jeli, s vremena na vrijeme treba udaljiti iz takvih skupova. Međutim, ako je dijete zrelo, ako je dijete punoljetno, ako dijete koristi šutnju kada drugi šute društvu, da on govori i slično, ne prekida nikoga govor, zbog čega ga sputavati, zašto mu ne dozvoliti jeli, da i ono govori. Zatim, svađa roditelja pred djecom zna biti itekako pogubna u odgoju djece. Svađa roditelja pred djecom. Korenje majke, grdnja, psovka majke. Kada babo se istresa na majku, kada psuje majku pred djecom, šta će dijete korisno naučiti iz tog njegovog postupka? Zašto roditelji jednom se ne urazume? Pa ako već i moraju podignuti glasove, ako već na takav način moraju razgovarati, neka se onda sklonu negdje drugo, u neku drugu sobu. Kada dijete vidi kako babo psuje majku, kako galami na majku, kako se dere na nju, ili će zamrziti babu i žaliti majku, ili će i on podučiti se babinim primjerom, pa će kasnije on se istresati na svoju majku, pa će i oni psovati svoju majku, galamiti na svoju majku, podizati svoj glas iznad majčinog glasa i sl. Zato roditelji, ako moraju da se svađaju, iako svađa ne donosi nikakvo dobro, ali ako moraju da se svađaju, onda neka odu u neku drugu sobu, neka izaberu vrijeme kada nema djece u kući i sl. Zatim zasigurno kažnjavanje djeteta udarcem kod prve greške. Je li dijete pogriješilo, odmah mu šamaru zalijepi. Bez savjeta, bez ukazivanja, dijete i ne zna da je pogriješilo. Možda ne zna da je pogriješilo. Posavjetuj ga, ukaži mu na bolje, ukaži mu na alternativu, a ne odma udarac. I također, za svaku grešku udarac ili šiba, kada dijete onda poslije otvrdne na udarce i otvrdne na šibe i svejedno mu bude. Zatim, izbjegavanje djeteta i nakon njegovog popravka. Dijete se popravilo, odustalo od loših dijela, od grijeha, popravilo se, međutim i dalje ne, to dijete se ne posmatra. Ne dozvoljava se djetetu jeli, da nam priđe i slično. To je dakle pogubno. Zatim zasigurno neposticanje djeteta na namaz od malih nogu, naročito dakle od 6. i 7. godine pa dalje. Ostavljanje djece da sjede pred televizorom, za računarima, za igricama i slično, dok se klanja namaz. Ne, već malo pomalo navikavajmo svoju djecu jeli, da i oni zajedno s nama stanu na namaz i da klanjaju namaz. Zatim, zasigurno, od grešaka u odgoju djece jeste i pravljenje razlike među djecom. Pravljenje razlike među djecom. Pa jedno dijete naziva pametnim, drugo naziva zaostalim. Jedno dijete miluje, drugo možda dijete i šutne nogo. Ne smije se praviti razlika među djecom.
treba biti pravedan među djecom, voljeti istu djecu podjednako, savjetovati istu djecu podjednako, želiti svoj djeci korist, jeli pridonijeti korist, doprinijeti korist i odagnati štetu. Zatim zasigurno laganje, davanje djetetu lažnih obećanja, kasnije će se neminovno pogubno odraziti na odgoj djeteta. Pa kada dijete plače, često majke znaju ušutkati dijete sa obećavanjem da će ići ovdje ili ondje, jeli, da će majka mu dati čokoladu ili slično, pa dijete ušuti i kasnije kada dijete ne ode na obećano mjesto ili ne dobije čokoladu, nemojmo se čuditi ako dijete počne još više plakati ili ako dijete kasnije počne nas lagati kao što smo mi njega slagali. Zasigurno također, i to je prisutno kod nas, da kada babo kori dijete, ukoliko je dijete zgriješilo i dijete griješi i dijete se ne popravlja i babo kori dijete, majka se ispriječi ispred babe i djeteta i kaže: ne, moje dijete je najbolje dijete na svijetu, ono ne čini loša djela, to ste vi sebi umislili i slično. Ne. Već dakle, babo i majka moraju zajedno učestvovati u odgoju djeteta. I ukoliko dijete nije u redu, dijete griješi, babo i majka zajedno trebaju analizirati njegovo stanje i iznalaziti zajedno metode kako popravljati svoje dijete, razgovarati o svome djetetu kada dijete dakle nije tu u prisustvu, pa onda zajedno sa zajedničkim stavom i nastupom nastupiti prema djetetu. Također ima roditelja koji imaju pretjerano lijepo mišljenje o svome djetetu, pa onda to dijete umaze ili dijete se umisli ili dijete kasnije kad se sakrije od roditelja čini potpuno drugačija djela od onih dijela za koja smatraju njegovi roditelji da je ono takvo i takvo, čini ta dobra djela i slično. I na drugoj strani također da roditelji imaju pretjerano loše mišljenje o svome djetetu. Kada će dijete počesto biti nepravedno optuženo, ispsovano, ukoreno, izgrđeno i slično. Mnogo je također tih nepoželjnih stvari kod djece. Stvari koje su nepoželjne ili u šerijatu ili u običaju kod nas. Odnosno, dakle, ono što je nenormalno, što dakle nije normalno, nije uobičajeno, nije dobro, nije lijepo i slično. Pa dakle, strah, kukavičluk. Imamo djece koja se mnogo plaše, koje su kukavice i slično, pa dijete, ne znam, ne smije spavati u sobi samo osim sa svjetlom ili mora majka da spava s njim i slično, ne smije otići nigdje od kuće i slično, zato što ga je možda majka u početku zastrašivala mrakom. Nemoj tamo, mrak, poješćete mrak i slično. Zatim, osjećaj niže vrijednosti. Dijete osjeća, ima taj osjećaj niže vrijednosti. Zašto? Zato što mu u porodici babo i majka nisu pridavali pažnju, osuđivali su njegove stavove, njegova mišljenja, nisu mu dozvoljavali da iskaže svoje mišljenje i slično. Zatim, brza ljutnja i sržba, zato što se na vrijeme to nije sprečavalo. Kada se dijete od malena primijetilo da se brzo ljuti, da se srdi, to se trebalo od početka, od malena, suzbijati kod djece. Zatim, zavist prema braći i sestrama. Određena djeca zavidna su prema svojoj starijoj braći, starijim sestrama i slično. Zašto? Zbog čega? Zbog greške roditelja. Zato što su roditelji posvećivali toj starijoj djeci ili mlađoj djeci, obrnuto, nekoj djeci od svoje djece posvećivali su više pažnje. Pa onda oni kojima je posvećivano manje pažnje zavidna su prema svojoj braći, pakosna i slično. Zatim neposlušnost roditeljima, što je danas uzelo mnogo maha, a možda je to razlog i naše neposlušnosti i našim roditeljima. Mi nismo bili poslušni svojim roditeljima, pa onda djeca su se ugledala. Dakle, nisu imali primjera, nisu imali uzora. Džaba je govoriti: djeco, morate poštivati roditelje, djeco, trebate se ophoditi tako i tako. Roditeljsko pravo kod vas je ogromno, a djeca ne vide nas da mi činimo dobročinstvo svojim roditeljima. Zatim, nevođenje računa o stidnim mjestima. Danas imamo djece svakako obučene od malena. Djeca
ženska djeca naročito utegnuta su, oblače kratku odjeću i slično. Zašto? Zato što su vidjeli majku. Majka na takav način se nosi. Majka na takav način pred svojom djecom se nosi. Nije skrivala stidna mjesta, je li slično razvratno se oblačila. Zatim laž, psovka, ružne riječi, jer su mu roditelji bili uzor u svemu tome. Roditelji su mu bili uzor. Čuo je prvu psovku, čuo od svoje majke, od svoga oca, je li i slično. Zatim krađa, pušenje, zbog nevođenje brige također o svome djetetu, odsustvanje oca od kuće, nekontrolisanje djeteta, puštanje djeteta da ide s lošim društvom i slično. Uglavnom, dakle, greške su brojne, metode također kako odgajati svoju djecu na drugoj strani su brojne. Roditelji bi trebali, dakle, da analiziraju stanje svoje djece, da kao što sebi želi dobro, da želi dobro i svojoj djeci. Ako nisu sposobni, ako ne znaju, neka onda odu, neka se posavjetuju sa učenijim ljudima, sa ljudima koji imaju više iskustva, s onima koji su odgajali svoju djecu ili koji rade u tim odgojnim ustanovama, da zatraže savjet kako da odgajaju svoju djecu. Brojni su također razlozi iskvarivanja djece. Za kraj spominjem samo nekoliko. Prije svega zasigurno zapostavljanje odgoja. Nismo dakle ni svjesni koliko, naročito u ovim vremenima kada se sve loše nudi našoj djeci na svakom koraku, nismo ni svjesni koliko smo potrebni odgoja. Zato zasigurno jedan od razloga iskvarivanja naše djece jeste zapostavljanje odgoja, nevođenje uopšte brige o odgoju djeteta. Zatim stalne svađe, prepirke roditelja uslijed čega dijete nema rahatluka, nema smiraja u svojoj kući i onda odlazi od kuće. Odlazi od kuće, odlazi na ulicu, sve više i više vremena provodi daleko od kuće i tamo se odgaja, a čemu će ga ulica odgojiti. Zatim zasigurno jedan od razloga i itekako bitnih razloga iskvarivanja djece jeste razvod roditelja. Razlaz, dakle razvod ili kako se to kaže talak, razilaženje roditelja, pa onda dijete živi s jednim roditeljem ili majkom ili ocem, a nemojmo zaboraviti da su oba roditelja itekako bitna u procesu odgoja djece. Zatim zasigurno jedan od razloga iskvarivanja djece zna biti i siromaštvo. A složit ćemo se da većina ljudi koji su siromašni, oni su dobrim dijelom izabrali sebi da budu siromašni. Mnogi takvi su lijeni. Mnogi takvi su navikli da žive od sadake, da žive od zekata i slično. Kod muslimana naročito, i govorimo prije svega o njima i njima, kod muslimana ne smije da postoji riječ ne mogu. Ne mogu to uraditi. Dakle, može, teže ili lakše. Ali ne mogu, ta riječ ne smije da postoji kod muslimana. Većina muslimana danas koji su siromašni, siromašni su zato što su lijeni. I zbog toga, to siromaštvo ne ostavlja posljedice samo na njih, već ostavlja i na njihovo potomstvo, na njihov porod, na njihovu djecu, pa počesto znaju djeca zbog tog siromaštva. Iz želje da imaju ono što imaju druga djeca, znaju se upustiti u krađu. Krasti da bi imali ono što imaju i drugi. I zasigurno jedan od razloga iskvarivanja djece jeste loše društvo, loš uzor. Loše društvo, loš uzor, zato gledajmo dobro s kim se druži naše dijete, odnosno kakvo društvo odabiremo svojoj djeci, svome djetetu. Uz Allahovu dozvolu u našim narodnim emisijama govorit ćemo kako je to Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam odgajao djecu ili posebno kako je odgajao omladinu. Složit ćemo se da većina nas posvećuje pažnju, posvećuje svoje vrijeme djeci dok su malena, međutim kada dođu dakle u te godine puberteta, mnogi dakle bivaju prepušteni ulici, društvu,
otimaju se, otmu se svojim roditeljima i odgoju i slično, pa ćemo uz Allahovu subhanahu wa ta'ala dozvolu govoriti u našim narednim emisijama kako je to Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam odgajao omladinu. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji slušaju, zatim slijedi ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas pomogne u odgoju nas samih, a zatim i naše djece i da nas učini predvodnicima bogobojasnih vjernika. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin. Wa sallillahuma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Allahu, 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 Allah, Allah.